Učka je najviša istarska planina i mjesto iznimne vrijednosti jer čuva veliku biološku raznolikost i pokazuje da čovjek može živjeti u skladu s prirodom. Kako bi se pridonijelo budućem odgovornom korištenju prostora, javna ustanova pokrenula je projekt restauracije i očuvanja ekosustava Parka prirode Učka. Park prirode Učka smjestio se uz istočnu obalu Istarskog poluotoka i obuhvaća istoimeni masiv Učke, koja se pruža u smjeru sjever-jug, koji nije karakterističan za Dinaride, te na svojem sjeveru dio druge planine Višegrebenske Čičarije. Proteže se na oko 160 četvornih kilometara. Zbog svojeg karakterističnog geografskog položaja, područje Parka prirode pod utjecajem je kontinentalne i maritimne klime, one prostora u blizini mora. To uz kombinaciju sa specifičnim reljefom uvjetovalo je u stvari nastanak, to jest opstanak različitih tipova staništa, od kojih su najrasprostranjenija šumska staništa. Tako da primjerice iznad 800 metara nadmorske visine nalazi se u stvari šume, primorske šume bukve, koje se pružaju u neisprekidanom pojasu sa drugim sastojinama šumskim, što u stvari predstavlja jednu karakteristiku ovih sastojina na Mediteranu. Nadalje, uz šumska staništa u parku postoje druge važna, to je vrijedna staništa s obzirom na njihovu bioraznolikost, uključujući travnjake, staništa vezane uz stijene, odnosno stjenovita staništa i točila, tako podzemna staništa poput špilja i jama i vrlo važna staništa, odnosno lokve, krške i bujične potoke. Biljnih vrsta ima više od 1300. Ondje žive 173 vrste ptica, 263 vrste leptira, 18 vrsta šišmiša i drugi. Mnogo je i rijetkih i endemskih biljnih i životinjskih vrsta. Tako je Park prirode Učka jedino mjesto gdje raste učkarski zvončić, stenoendem. Stenoendeme se može naći samo na malom geografskom području. Travnjaci Parka prirode pak žarišta su bioraznolikosti i gotovo svi su antropogenog podrijetla. Nastali su kroz dugu tradiciju potiskivanja šumske vegetacije od strane ljudi kako bi osigurali pašnjake za svoju stoku, ali izvor hrane koje su, odnosno izvor sjena i sl. Danas, to jest kada gledamo povijesno, travnjaci su zauzimali gotovo 70% površine Parka prirode Učka, što nam govore, na primjer, podaci iz austro-ugarskog katastra iz sredine 19. stoljeća, a danas imamo reverznu situaciju, odnosno gotovo je 70% površine parka pokriveno šumom ili različitim drugim degradacijskim stadijima. Slično su pokazali i rezultati projekta Interreg Dinalp Connect, koji se provodio na ovom području. Udio travnjaka na Učkoj iznosi svega 25%, a nešto ih je više na Čičariji. Usto su u visokom stupnju sukcesije, iako su zarasli drvenastom vegetacijom, odnosno grmljem i drvećem. Posljedica je to snažne depopulacije od početka 20. stoljeća s jače izraženim trendom od sredine istog stoljeća. Tako da se od sredine 20. stoljeća do danas broj stanovnika smanjio gotovo za 5 puta i danas na području Parka prirode živi nešto malo više od 100-tinjak stanovnika. Stanovništvo se prestalo baviti ekstenzivnim stočarstvom koje ujedno je održavalo te travnjake na području Parka prirode Učka. A to se pak negativno odražava i na brojne endemske biljne vrste, kao što je žuta sirištara. Travnjaci su također važno stanište za ciljne vrste ptica, poput jarebice kamenjarke i vrtne strnadice. Također, travnjaci otvorenog tipa važni su za opstanak i ciljnih vrsta ptica grabljivica, s obzirom da na njima pronalaze svoj plijen, ali i za ciljne vrste ptica strvinara, poput bijeloglavog supa, jer mu omogućavaju pronalazak njegove hrane. Već smo spomenuli da je duga tradicija bavljenja stočarstvom oblikovala krajobraz ovog područja i pridonijela očuvanju njegove bioraznolikosti, ponajprije travnjaka, ali i drugih staništa kao što su lokve, kojima su osiguravali izvor vode za svoju stoku. Usto su stočari pridonijeli očuvanju materijalne i nematerijalne kulturne baštine. Danas kao svjedoka svoje dugotrajne tradicije bavljanjem lokalnim stočarstvom imamo i ostatke različitih suhozidnih struktura poput pastirskih stanova i sl. Također, područje Parka prirode Učka spada jedno od rijetkih područja gdje se i dan danas održao takozvani transhumantni oblik stočarstva. To je zaštićeni oblik nematerijalne kulturne baštine, a koji podrazumijeva sezonsko seljenje stoke između zimskih i ljetnih pašnjaka.
Osim toga, on predstavlja i u jednu ruku i održivi oblik gospodarenja prirodnim resursima. Javna ustanova je kroz dugi niz godina ostvaruje jako dobru suradnju sa lokalnim stočarima, kojih je na ovom području relativno malo. Tako da prvenstveno ih javna ustanova nastoji uključiti u planiranje i provedbu svojih aktivnosti. Primjerice, kao dobar primjer ovoga je to da su savjeti, to jest lokalnih stočara, bili svojevrsan kriterij prilikom odabira lokvi za restauraciju koja se provodila kroz projekt DINFE, čija je provedba završila u prošle godini. Puni naziv tog projekta je Inicijativa donatora za sredozemne slatkovodne ekosustave ili na engleskom Donors Initiative for Mediterranean Freshwater Ecosystems. Usto su uzeti u obzir savjeti lokalnih stočara pri razradi projekta koji je u tijeku, restauracija i očuvanje ekosustava Parka prirode Učka, a kojim će se obnoviti upravo oni travnjaci na koje i danas stočari odvode svoju stoku na ispašu. Javna ustanova i dugi niz godina osigurava i različite edukacije ciljane za lokalne stočare, ali i za ostale lokalne dionike na temu važnosti očuvanja prirodnih i kulturne vrijednosti ovoga područja, a uz to pruža im podršku i u vidu organizacije različitih tradicionalnih manifestacija, poput tradicionalnog učkarskog sajma na kojima lokalni stočari imaju priliku predstaviti i prodavati svoje autohtone proizvode. U perspektivi suradnja sa lokalnim stočarima planira se još jače intenzivirati i to posebice kroz provedbu projekta restauracija i očuvanje ekosustava Parka prirode Učka, čiji je nositelj javna ustanova. Kroz ovaj projekt primjerice osigurat će se ciljane edukacije za lokalne stočare o važnosti i očuvanju travnjačkih staništa, ali i u doprinosu tradicionalnih poljoprivrednih djelatnosti, očuvanju samoj bioraznolikosti i vezane uz travnjake. Ovaj je projekt započeo u ožujku i trajaće do lipnja 2029. Financira se bespovratnim sredstvima u iznosu od oko 1.079.000 eura. Projekt je financiran u okviru poziva poboljšano upravljanje zaštićenim područjima i područjima ekološke mreže Natura 2000, programa konkurentnosti i kohezija od 2021. do 2027. godine. Uz javnu ustanovu Park prirode Učka koja je nositelj projekta, na projektu sudjeluju i Hrvatske šume u ulozi partnera na projektu, te Prirodoslovni muzej Rijeka i Zoološki vrt grada Zagreba kao suradnici na projektu. Cilj projekta je pridonijeti dugoročnom očuvanju prirodnih vrijednosti ovog prostora, provođenjem konzervacijskih mjera i odgovornih upravljačkih strategija, kako bi se ublažili negativni ekološki trendovi kao što je zarastanje travnjaka. Aktivnosti projektne su usmjerene na restauraciju, odnosno na uklanjanje drvenaste vegetacije sa travnjaka, specifično sa istočno-submediteranskih suhih travnjaka na ukupnoj površini od nešto malo veće od 96 hektara. Restauracija će se provoditi s partnerom Hrvatskim šumama. Odabrani su travnjaci na području Bodaja i Ševčevih dvora, jer je na njima sukcesija između 15 i 50%. To su pokazali rezultati već spomenutog projekta DINALP Connect, koji se provodio na prostoru Učke i Čičarije. Ujedno na njima stoka i dalje pase. Osim što se na taj način poboljšava kvaliteta staništa, unapređuju se i uvjeti za stočarstvo, što je temelj trajnosti rezultata obnove travnjaka. Također, projekt stavlja fokus i na održavanje mikrolokacija važnih za opstanak ciljnih vrsta, to je za njihovo očuvanje. Tako, kroz projekt je planirano, osigurat će se financiranje rada hranilišta za bijelogave supove Bodaj, odnosno osigurat će sredstva za odvoz i dovoz hrane i odvoz nepojedenih ostataka hrane, ali i kroz projekt je planirano uklanjanje invazivnih vrsta riba iz najveće lokve u parku, odnosno lokve rovozna. Naime, invazivne vrste riba predstavljaju prijetnju za ciljne vrste vodozemaca koje obitavaju u lokvi, tako da će se na ovaj način poboljšati značajno kvaliteta samog staništa za ciljne vrste vodozemaca, a i posljedično njihovo stanje. Stručnjaci parka invazivne će ribe uklanjati u suradnji sa stručnjacima Zoološkog vrta grada Zagreba.
a zajedno sa stručnjacima Prirodoslovnog muzeja Rijeka prikupljat će se sjeme rijetkog i endemskog bilja koje će se pohraniti u novo osnovanu banku sjemena tog muzeja radi očuvanja njihova genetskog materijala. Time će se pridonijeti njihovu dugoročnom očuvanju i omogućiti potencijalna reintrodukcija vrsta u prirodna staništa. Jačat će se i kapacitet lokalnih dionika. Za lokalne stočare biti će osigurane ciljane edukacije iz domene poljoprivrede na kršu, doprinosa bavljenja tradicionalnim poljoprivrednim djelatnostima u očuvanju bioraznolikosti. Također, edukativne radionice biti će osigurane za najmlađe dionike u području, odnosno za učenike iz mreže škola s kojima javna ustanova surađuje dugi niz godina. A sve kako bi se lokalno stanovništvo što više senzibiliziralo za zaštitu i očuvanje ovog jedinstvenog područja.